koliko on, toliko sam i ja. I pozivam DORH da čuje što sam rekao. Ja sam ratni zločinac. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, nije uobičajeno da u ime kluba govorim sa bilo kojim autobiografskim momentom, ali ću ovo jutro s tim početi. 2. maja 1995. godine, dakle drugi dan nakon Bljeska, sam prvi put u životu otišao u Jasenovac. Sve što sam završio od škola, kako se to u narodu kaže, završio sam u Republici Hrvatskoj. I ni u jednom od tih škola, osnovne, srednje škole, fakulteta, postdiplomskog i doktorskog studija, nije me niko učio da ikoga mrzim. Nisam čuo ni jednu lekciju ili poduku od jednoga nastavnika u kojem bi bilo koja etnička grupa ili vjerska grupa trebala biti predmet mržnje. I ni jedan puta kroz nijedan od taj sistem školovanja niko nije došao i kazao: svake godine ćete od sada odlaziti u Jasenovac da vidite kakav se zločin tamo dogodio. Dakle, prvi put, znao sam za Jasenovac, ali prvi put sam otišao 2. maja 1995. Ni tada, ni danas ne živim ni sa trunkom mržnje, ali živim u zemlji mržnje i nasilja, motiviranoga etničkom mržnjom i motiviranoga etničkim nasiljem. I kad još tome čujem da je jedna osnovna škola u Zagrebu izrekla opomenu pred isključenje nastavniku, predsjedniku Mense, dakle među najinteligentnijim građanima ove zemlje, po mjerilima kako ih psiholozi objektivno mjere, opomenu, odnosno ukor pred otkaz zbog toga što je na svom postu na Facebooku napisao nešto o čemu bismo svi trebali razmišljati. A što je to što slušaju svi osmaši kad odlaze u Vukovar svake godine kao obavezno? Što je to što slušaju? Slušaju, na primjer, da jedan od zastupnika koji je sjedio u ovom saboru i predsjednik stranke, prije nego što sam ja postao, jedne parlamentarne stranke, kojega nikad niko nije osudio i nijedna institucija nije pokrenula nijedan kazneni postupak, netko tamo, držeći predavanja učenicima 8. razreda, govori da je Vojislav Stanimirović ratni zločinac. Ako je on, kolegice i kolege, od danas slobodno smatrajte mene. Koliko on, toliko sam i ja. I pozivam DORH da čuje što sam rekao. Ja sam ratni zločinac koji se borim protiv mržnje i protiv rata već 30 godina. I borit ću se. I bit ću u klubu takvih zločinaca. I onda se čudimo što djeca, mladi svijet obezglavljeni, čemu doprinosi nemali broj ovdje ljudi u ovom saboru, isto svojim porukama mržnje prema svojim kolegama
drugačijih političkih uvjerenja ili drugačije etničke pripadnosti. Čudimo se što ta djeca posežu za nasiljem. I krivimo njih, ali nisu krivi oni. Krivi smo mi. Krivi su oni koji su na mjestu predsjednika Republike i slušaju kako se viče ubij, ubij Srbina i kažu nismo čuli. Ili oni koji kažu da je pjevanje Za dom spremni stanovitog pjevača na njegovim koncertima domoljubljem. Hvala. A njegov menadžer mene proglašava četnikom. Ja ću mu reći, ne, nisam ja četnik. Ja spadam hvala vam u lijepo. Klub onih koji su ratni zločinci zato kolega što se Pupovac, godinama bore za mir, lijepo. Bore za toleranciju i protiv mržnje. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Mislio sam danas imati malo drugačiji govor, ali slušam tu gospodina Milorada koji je zaboravio što je Stanimirović pisao i govorio u okupiranom Vukovaru. Među ostalim, upravo na dan pada Vukovara 91. godine, on je rekao, kad je pala vukovarska bolnica, pao je posljednji ustaški bastion u Vukovaru, a on je bio i okupacijski gradonačelnik grada Vukovara. Dakle, u službi četničke, velikosrpske, agresorske politike. I to je naš Milorad zaboravio. I oči su mu pune suza kada govori o Jasenovcu, a kada govori o Vukovaru i o relativiziranju zločina, e onda se usudi ovdje sa ove govornice u Hrvatskom saboru relativizirati Domovinski rat. I već sam prije spomenuo, a opet ću danas napomenuti, gospodin Milorad Pupovac nikada u svom životu nije izgovorio te dvije riječi, Domovinski rat. Ne usudi se. Jer ga ne prizna. I on govori o zemlji mržnje. Evo, dogodio se prije par dana na Braču jedan incident kojega svi trebamo osuditi. Svi. I kolega je prije govorio, ne postoje krvna zrnca kod nasilja. Ne broje se. Slažem se. U Hrvatskoj je lani bilo 1624 kaznena djela protiv života i tijela. 1624. A cijela Hrvatska bruji o jednome. Zato što su u tom incidentu s jedne strane sudjelovala dva Srbina i tri Hrvata, odnosno jedna Hrvatica. Jel? I svi bruje o tome. A ove ostale zanemarujemo. Ovi 1623 zanemarujemo. I ovdje se onda pokušava sotonizirati jedna navijačka subkultura. Tko su navijači? To su oni momci koji su 13.5.90. godine rekli glasno i jasno na Maksimiru ovdje u Zagrebu ne. Ne Jugoslaviji, ne Velikoj Srbiji i ne Arkanu koji je onda bio u Zagrebu. A danas su oni problem u društvu. Jesu li problem zato što su jedini obilježili smrt Kate Šoljić, majke koja je dala 4 sina za hrvatsku domovinu? Jesu li krivi zato što svake godine obilježavaju heroja Blagu Zadru? Jesu li krivi zbog toga što su otišli u Vukovar i rekli ne rađanju novočetničkog pokreta u tom gradu? Jesu li krivi zato što obilježavaju pad Vukovara? Jesu li krivi zato što jedini u Hrvatskoj pjevaju domoljubne pjesme? Možda su upravo zbog toga krivi. Jer da nema navijače subkulture, da nema navijača, domoljubne se pjesme ne bi pjevale. Nigdje u Hrvatskoj, nažalost. Nitko ne govori o nasilju u romskim naseljima, gdje imamo 47 postupanja prosječno dnevno u Međimurskoj županiji. Nitko ne govori o naseljima i pucnjavama u narodnjačkim klubovima. Ali kad se dogodi neko nasilje u kojem sudjeluju i pripadnici navijačke skupine koje treba osuditi, ja ga uvijek osuđujem, svako nasilje, e onda ćemo imati 20 emisija na HRT-u posvećeni tom nasilju. A što je sa ostali 1623 događaja takve vrste? To smo zaboravili. O tome ne govorimo. Ne govorimo o 20 ubojstava godišnje u Hrvatskoj. Ali ćemo govoriti o jednom slovinom nosu 1000 godina.
E dosta je više. I dosta je Milorada Pupovca i njegovog načinu iznošenja jedne loše politike ovdje u Hrvatskom saboru. I Hrvatska nije zemlja mržnje. Jedini ko širi mržnju u Hrvatskoj je on. Jer nikada se neće pokloniti žrtvi Vukovara i upravo relativizirajući ono što je radio Vojislav Stanimirović, on neće Domovinski rat. I neka glasno i jasno kaže da je taj njegov kolega Stanimirović bio okupatorski gradonačelnik u gradu Vukovaru. Okupator.